Braća Lukić imaju posebnu recitaciju za našeg Lazu Pajčina. Može jedan aplauz za ove najmlađe krajišnike. Braćo Srbi, upamtite dobro, koji je bio izgubina pobro, ne bi bilo svih krajiški rima, majka Stana da ne rodi sina. Mirno spavaj, dobri Lazo, na ljepše si pjesme kazo, pjevaće se pjesme tvoje, dok Srbi postoje. Dok posljednji Srbin ima, pjevaće se tvoja rima. Slava mu i hvala.